Općina Slivno nastavlja sa uređenjem infrastrukturnih projekata, sve sukladno pravnom programu. Dakle, nalazimo se ovdje trenutno u Blacama, gdje se radi sanacija i uređenje parkinga oko groblja Svetog Ivana ovdje na Meterzima između Trna i Vlaca. Također smo ovaj tjedan asfaltirali dvije prometnice u mjestu Trn, dakle ulaz i izlaz iz mjesta Trn, i malo prije to smo vidjeli. Radi se na sanaciji odvodnje, sanaciju vode koja je ležala pored samog igrališta u Blacama, gdje su bile začepljene odvodne cijevi, i sad se mijenjaju te cijevi tako da se ne bude više ležala voda na tom dijelu ceste. Općina nastavlja i u sljedećem periodu sa uređenjem, asfaltiranjem svojih prometnica prema planu i programu. Dakle, na rasporedu je uređenje i asfaltiranje srednjeg puta, mi ga tako zovemo, mjestu Dubi, kao i sanacija, asfaltiranje izlaza iz mjesta Mihalj.